Pod vedrim nebom otoka Čiova u malom mjestu Slatine nalazi se škola koja je svjedočila više od jednog stoljeća dječjeg smijeha, zabave i učenja. Osnovna škola Slatine slavi 110 godina postojanja. Kroz ove su hodnike prošle mnoge generacije mladih koje su oblikovale njeno srce i njenu dušu. Dobrodošli na svečano otvorenje nove školske zgrade 30. rujna 1913. godine. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, draga braćo i sestre, dragi učenici i cijenjeni mještani, okupili smo se ovdje da blagoslovimo ovu prekrasnu školsku zgradu koja će oblikovati budućnost naše djece. Da, danas je dan kada ćemo našoj djeci dati mogućnost za bolju budućnost. Ova školska zgrada ne samo da će oblikovati budućnost naše djece, već će obogatiti našu zajednicu. Prva godina rada škole i 97 učenika su samo početak. Iz ove školske zgrade izaći će mnogo generacija Slatinjana. Sada zajedno označit ćemo početak obrazovanja u našem mjestu. 3, 2, 1. I tako tog dana, 30. rujna 1913. godine, započela je s radom škola u našem malom mjestu. Obrazovanje je putovnica za budućnost, stoga smo izuzetno ponosni na našu školu i utjecaj koji ima više od 110 godina. Ured ravnateljice na katu. Ona će mi pokazati staru školsku kronaku jer želim znati kako su moji preci provodili vrijeme u školi. Dobar dan. Od 1913. do 1952. sva važna događanja u mjestu su zabilježena ovdje. Pogledaj kako su finim krasopisom pisali. 39. 1913. godine je prvi put otvorena škola. Evo jedna fina svjedodžba, veoma dobar i dostatan, je neko imao ocjene. Cipirito Mile. listopada. Radi jematve, kasniji otvor škole. Danas upisivanje. Upisalo se 16 djece, tako da u prvom godištu ima 28, a u drugom 62. 12. listopada. Svečani otvor škole. U jednoj učionici 90 učenika. Baš me zanima kako to izgleda. Dođite, zavirimo učionice. Najljepše doba, najljepše doba, sve od rođenja, sve od rođenja, pa sve do groba, pa sve do groba. A koji je glupan rekao ovo, da nije učio nijedno slovo, zdaj, ajde, liči, daj, piši, o tom šta.
Dragi mještani, danas 2. lipnja 1925. važan je dan za naše misto. Dolazi nam prvi parobrod iz Splita. Ovo će promijeniti cijelo misto. Hvala vam učitelju Matuline, što ste se zalagali za ovi vapor. A koji nam parobrod dolazi? Kaštila od Kaštilanske plovidbe. Ma divota, ja ću se voziti brodom, ko bi rekao? Aj kragu ti tvoj vapor, ja se vozi s njima neću. Umokni nesrićo, dosta si ti na seoskoj grbači živija. Učite Matulin se godinama zalaga za ovaj vapor i omogućio nam bolju budućnost. I tako, 2. lipnja 1925. godine, Slatinjani su dočekali svoj prvi parobrod za Split. Učitelj Neven Matulin i zajednica zajedno su proslavili ovaj povijesni događaj i početak poboljšanja našeg malog mjesta. Dok se ispred mene pruža prekrasan pogled na more i moje mjesto, osjećam toplinu prijateljstva i zajedništva koje moja škola Slatine više od 110 godina dijeli s učenicima. Neka njeno svjetlo nastavi blistati i dalje, osvjetljavajući put novim generacijama. Pitanje koje bi se svi trebali zapitati, što znači jedna mala škola ovako jedno malo mjesto kao što se Slatine? Škola!